Let's drink coffee and talk about happy things. Samo pozitivne teme, samo dobre vijesti, i zato ćemo sad pričati o Hello. Ne znam ste ikad čuli za Hello Labs, to je ono što su vam rekli, jedna velika prevara, pump and dump. E pa baš sad se bavimo sa tim pump and dumpom. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima još jednom. Malo da popijemo kavice. Prije gledam frizuru, ću ići prat kosu, znači sramota me na što mi kosa izgleda. Ali nećemo, idemo pričati o ozbiljnim, maksimalno ozbiljnim temama, ali prije toga moram vam reći, u 5 sekundi ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Ja osobno nisam nikakav financijski niti kripto savjetnik, ako ste ovdje došli po savjet, ugasite video i doviđenja, ništa se ovdje ne smije shvatiti kao savjet, kao nagovor na kupovinu, kripto tržište je rizično i vi sami za sebe morate preuzeti odgovornost i donositi same odluke koje će uvijek biti rezultat vaših vlastitih istraživanja, tako da molim vas lijepo. Vi koji ste preživjeli, vi koji niste izašli, kratko ćemo se samo baviti sada s ovom temom. Večeras ćemo biti onako malo duži live. Pazi, ja kad kažem bit će kratki, bude dugi. Sad sam rekao bit će duži. Ne znamo koliko će live trajati večeras, ali znam da počinje u 8:30 večeras. 8 sati 30 minuta isključivo za jumbo članove kanala i veće razine. Tako da se vidimo večeras u 8:30. Morao sam pomaknuti za pola sata zbog nekih obaveza. Međutim, jedno ovako partnerstvo oko projekta kojeg pratimo se treba ispratiti, trebaju se dati neka svoja mišljenja. Naravno, danas novo veliko partnerstvo potpisano. Već vjerojatno pretpostavljate da pričamo o projektu koji se zove Hello, o projektu kojeg smo otkrili ovdje prije više od godinu dana. Čisto da znate. Prije više od godinu dana otkrili smo taj projekt ovdje. U ovom trenutku, od tada svi koji su investirali u taj projekt i sada su preko X5, nije loše. Imali smo i tu jednu, možemo slobodno reći, veliku korekciju sa tamo sa 21, skoro tamo 21-22 centa. Lijepo se to ispuhalo u posljednje vrijeme. Međutim, želim, vi koji ste članovi kanala, sada se ne ponavljam, ne da mi se ponavljati uopće, ovih dana smo baš puno pričali o ovim temama. Znate moje pozicije, znate koliko imam, znate koliko sam prodao, znate ono što sam prodao, gdje je otišlo, kako smo to izduplali dalje, kako smo od profita koje smo uzeli napravili još veće profite. Međutim, sad je tema jedna druga. Današnja objava, partnerstvo novo, Google Play. Google Play, svi znamo šta je Google, imali smo prije par dana veliku objavu, veliko partnerstvo Apple TV. Ono, mind blowing, ti imaš u nekih 6-7 dana dva velika partnerstva, skoro dvije najveće svjetske kompanije, znači ne znam da li su najveće, vjerujem da su među najvećim svjetskim kompanijama Google i Apple. Hello Labs ide u partnerstvo s jednima i s drugima. I sada ljudi koji ne razmišljaju baš onako puno u širinu, njih sad hvata panika, zašto cijena nije eksplodirala i tako dalje. Cijena nije eksplodirala, vjerojatno i neće zbog ovih ovdje vijesti, zbog toga jer ljudi koji su kupovali ovaj projekt, ljudi koji su razvalili na ovom projektu ili su uzeli profite i izašli, ljudi koji su u njemu su možda malo sada i nervozni jer je cijena išla dolje pa sad boje se dokupljivati i tako dalje. I sada ovaj projekt nije više fokus, narativ, sve što se lansira, sve vijesti i tako dalje, nisu više vijesti za njih, nisu više vijesti za ljude koji su se energetski i psihički potrošili oko ovoga projekta, ovo nisu vijesti za one long term holdere s početka. Ja osobno smatram da je ovo sve priprema terena, za priprema narativa za nove ljude, za cirkus koji uskoro kreće. Svi znate šta dolazi pri halving, post halving, šta se događa u kriptu, šta se događa kad Bitcoin eksplodira, šta se događa kad krene altcoin sezona i tako dalje. Mislim da su sve ove vijesti priprema za sve te nove ljude koji će uskoro saznat za ovaj projekt, koji će prvi put čuti da postoji nešto ovako i jednostavno njima će to biti oduševljenje. Ne pričamo sad o cijeni, cijena kakva je da je, u ovom trenutku me uopće ne brine, jer osobno čvrsto vjerujem da će biti veselo. Da će biti veselo uskoro, kogod što govorio. Kroz par mjeseci, kad neka ekipa krene istraživati, ide tabulja. E, by the way, podržite razvoj ovoga kanala,
Vas ne košta, ne košta vas puno, jedan jedini lajk opalite dolje, pa eto čisto da imaju dušmani o čemu pričati, jedna gažica lajkove. Da on toliko zarađuje, ne bi on pita lajkove. Tako da ljudi, dajte jedan lajk, obavezno, čisto malo da im posolimo rane, jer ih svrbi, pa da ih svrbi još više. Jedan jedini lajk, hvala vam najljepša i prokomentirajte nešto dolje. Prokomentirajte, ako nemate ništa pametno za napisat, samo napišite riječ kriptovalute. Samo napišite riječ kriptovalute i hvala vam najljepša. E sad ovako, šta će se dogoditi sad za par mjeseci? Šta će se dogoditi za par mjeseci? Znate šta će se dogoditi? Doće tamo neki čovjek i krenit će istraživati kriptoprojekte. Krenit će istraživati kriptoprojekte. I tisuće kriptoprojekata u tom trenutku će biti ispred njega. Tisuće kriptoprojekata koji imaju Gmail adresu, koji skrivaju imena ljudi koji stoje iza tog projekata, tisuće projekata o kojima ne možete saznati ništa, tisuće projekata koji nemaju niti pravni entitet, niti ljude koji stoje iza toga. Sve vam je nešto sumnjivo, izgleda super, ali sumnjivo, bojite se uložiti, tako dalje. I oni će onda u tom trenutku naletiti na jedan projekt koji ima glavu i rep, na jedan projekt koji se zove Hello. By the way, ovo nije nagovor na kupovinu, čisto me zaboli briga, hoćete kupovati ili nećete, ja nisam ni mama ni tata, nikom da ga vodim za ručicu. Moram ponoviti, ja i moji gledatelji, samo da maknem tablo, da se bolje vidi. Mi smo taj projekt našli prije više od godinu dana i evo, kupili smo tu. Nakon dugačkih istraga, njuškanja, istraživanja, i jednostavno ne želim biti mama i tata i vući za rukav nekoga koji je kupovao nakon više od godinu dana gore na ATH i tako dalje. Neka te stvari rješavaju sami sa sobom, zašto su ignorirali 8, 9, 10, 11, 12 mjeseci neki projekt i kupovali ga u FOMO, ludilo, ekstazi na vrhuncu. Mi projekt kad istražujemo, kupujemo, kasnije samo pratimo vijesti. Međutim, ono što želim reći, šta će taj neki John u Americi kad sazna za ovaj projekt, šta će on vidjeti? Kako će njegov mozak rezonirati cijelu priču? Inače imate 0%. 0% buy fee, 0% sell fee, imate link u opisu videa, 0% na sve kupovine i prodaje. Koga zanima. Međutim, šta će on vidjeti? On će vidjeti, znači, da je to neki dobar show, kripto show za zabavljanje masa u kriptu, gdje dolaze tamo neki projekti, ovih ocjenjuju i tako dalje, i da taj show nema konkurenciju. Nema konkurenciju, niko ništa slično nije napravio, niti bolje i tako dalje, znači, nemaju konkurenciju. On će vidjeti, ići će tamo prvo da vide neka partnerstva, tamo će biti partnerstva, to je jako važno, ko su ti partneri kad ti radiš nešto tako veliko. Onda će vidjeti tamo da ima Sony Music, da ima Universal Music, to su velika imena, dva najveća, znači Sony Music i Universal Music su ti partneri. Onda će vidjeti da je koji market cap, to sam već rekao, koji market cap, da je partner i koproducent, pazi, CoinMarketCap, vlasnik Binance-a, Binance je vlasnik CoinMarketCap-a. Oni su ovdje koproducenti i partneri. I onda će tamo vidjeti da je jedan Apple TV partner, jedna od najvećih kompanija na svijetu. Onda će vidjeti sada da je tu i Google Play. I tada će ovdje biti još nekih partnera koji će u sljedećih par mjeseci vjerojatno biti objavljeni. I onda će reći, vidi čovječe, vidiš ti koji su tu partneri, koja je to ekipa, šta je tu. Onda će tamo vidjeti da se to snima u studiju gdje snima Batman, u LA-u. Onda će proučiti cijelu priču. Onda će vidjeti kako je to izgledalo u prvoj sezoni. Onda će saznati da oni imaju i gaming priču, da su lansirali već nekoliko igrica i da razvijaju gaming priču. Onda će vidjeti da su oni ušli i u NFT priču, da su već izbacili i neke projekte i vezane za NFT, da oni ne pokrivaju samo show. Onda će vidjeti da to nije samo Killer Whale show, nego da tu ima i Crypto Crips show. Onda će vidjeti u tom trenutku da su napravili cross-chain i na Ethereum i da upravo sada razvijaju, da li će, možda će to biti objavljeno sutra, možda tek na ljeto, ali dali su signale da rade cross-chain na Solanu. Znači, još jedna dobra stvar. I onda će sve to iskalkulirati. Onda će vidjeti da je projekt imao jednu ovakvu putanju, pa da je ušao u jednu korekciju. Onda će shvatiti u tom trenutku da je 25.000 holdera otprilike bilo u projektu, na ovoj putanji, da su mnogi uzeli profite. Zašto ne bi neko uzimao na X11 profite? X11 profiti, X10, X9 i tako dalje.
da se dogodila jedna korekcija, da nije bilo pritiska novih kupaca, nije bilo pritiska novih investitora, cijena nije eksplodirala gore u ovom sadašnjem trenutku, uskoro će se neke stvari još tu izdogađati. Onda će taj neko shvatiti da smo mi sada evo bili u 19.2.2024. godine od top 10 najvećih mjenjačnica u svijetu koje postoje, top 10, na 8, mislim da na 8 ovaj projekt još nije ulistan. Na ovo ljeto će taj projekt već možda biti ulistan, možda na Binance, možda na OKX, možda na bilo koju od najvećih svjetskih mjenjačnica, znači dolaze nova listanja. Onda će taj neko shvatiti da ovo ljeto u 6. mjesecu kreće snimanje sezone 2. Onda će taj neko shvatiti da smo u sezoni 1 imali velika imena iz kripto svijeta, velike influencere, velike dosege itd. Onda će taj neko shvatiti da su upravo objavili u sezoni 2, u sezoni 2 da su kitovi velika imena sa Wall Streeta, velika imena sa kripto scene, ljudi za koje oni znaju da su tu, da su među bogovima u tom svijetu, a da nikad nisu ni pomislili da će neko od njih biti kit u Killer Whale sezona 2. I kad oni sve to iskalkuliraju u svojoj glavi, oni će reći, čovječe, pa meni se ovo sviđa, idem ja ovo kupiti. Da li će se oni tada u 5. 6. mjesecu sjećati tamo neke korekcije u 1. 2. mjesecu? Neće. Oni će gledati samo ovo. Samo ovo. Velika imena. 10 kitova. Ko su ti ljudi? 10 novi kitovi, novi mega igrači koji će gurati tu priču u kombinaciji sa svima iz sezone 1. Jer svaki kit u sezoni 1 je prijatelj šova. Što spriječava jednoga Marijana Fala da podijeli i ovo ljeto opet, da je sezona 2 tu? Ništa. On je dio ekipe, dio obitelji, čak i ako ne bude kit u sezoni 2. Onda će ljudi vidjeti da je tu braća Altcoin Daily, da su koproducenti. Onda će vidjeti puno toga, puno kvalitetnih informacija kad istražuješ neki projekt i onda će reći, čekaj, pa ovo je dobro. Idem ja ovo kupit. Zato jer nije skem, nije prevara. Imaju brutalan projekt. Ja osobno mislim da je projekt brutalan. Pustimo cijenu. Cijena je priča za špekulante. Ne možeš ti ocjenjivati da li je projekt dobar, da li je utility tokena dobar, da li je produkcija dobra, da li je show dobro editiran, da li je bila kvaliteta sa 12 kamera, da li je 12 kamera bilo previše, trebali pojačati na 18, trebali pojačati ekipu na koji rade kampanje, nemam pojma kakve, na osnovu cijene. Cijenu diktira par ljudi. Ovu cijenu je moglo srušiti dva kita samo. Da li kvaliteta cijele jedne priče, da li treba je ocjenjivati po cijeni, po kretanjima cijene? Dva ili tri kita su mogli srušiti cijelu ovu cijenu. Isto kao što dva, tri kita, mega kita mogu napumpati cijelu ovu cijenu gore. Ali ja osobno si nikad ne bi dozvolio da ocjenjujem neki show i njegovu kvalitetu i kvalitetu cijelog projekta na osnovu skoka cijene ili pada cijene. Ja bi molio od srca iskreno. Iskreno bih molio od srca, vi koji ovo gledate, a sa mnom ste oko ovog projekta od prvog dana, ja bih vas zamolio iskreno, zbog svih novih koji ne gledaju, ako možete dolje u komentaru potvrditi da sam ja cijelu 2023. godinu, cijelo ljeto, pogotovo 2023. godine, govorio da ću biti najsretniji čovjek na svijetu ako mi prvi mjesec i početak emitiranja showa dočekamo na 0.07. Ja vas molim, potvrdite to svi vi koji se sjećate toga. Ja sam rekao, ljudi, ušli smo na 0.016. Ako mi dočekamo 0.07 do početka showa 2024. vjerujem da će biti brutalna godina prema 2025. sezona 2, sezona 3 i sezona 3 je već u najavi, nas čeka preko 20 mega imena, partnerstva, mjenjačnice, sve, ja sam rekao ljudima 0.07, sve preko možemo smatrati dar s neba. Dogodio se taj dar s neba, eksplodiralo je, jako je eksplodiralo, imamo sad i korekciju, međutim mi smo još uvijek iznad tih naših očekivanja. I ja sam, veliki sam optimist, vi možete pričati što god želite, svatko za sebe donosi odluke, meni će biti drago, ljudi koji su ušli na ovaj projekt prije više od godinu dana kad smo ga otkrili, ako nemate više živaca, prodajte, uzmite profite, u profitima ste svi, 10 mjeseci,
10 mjeseci je trajala naša priča dok smo to stvarno njuškali prije one prve velike eksplozije. Znači mislim da je u 11. mjesecu, mislim da je bila ovdje negdje. Evo ovdje negdje baš bila ona prva jaka velika. Međutim, mirno smo cijelo to ljeto proveli, zato jer smo zaista ušli smo tu i dalje za nas sve pjesma. Manji profit, veći profit, činjenica je da su svi u profitu. To je jedna od najvažnijih činjenica. I ako neko nema više živaca, slobodno neka izađe. Biti će oluja, biti će vjetrova, biti će valova, međutim, mene nije spriječilo da prodam. Ja sam ljudima rekao i kad smo prvi put probili i 0,12 centi, isto može potvrditi kogod želi, na 0,12, ja sam ljudima rekao spremite se ljudi na cirkus. Spremite se i na rušenje, na korekcije. Znači, moja procjena je tada bila da nije dobro da konstantno raste, jer mora se dogoditi filtriranje publike, moraju ljudi s početka na puta 8 puta 9 puta 10 puta 11 izaći vani, mora se dogoditi i neki padovi da se uzimaju profiti i jednostavno da se pročisti teren za nove ljude, nove investitore. I mislim da je to sad ta faza taman tu negdje pri kraju. Ja ovih dana kupujem konstantno, to moji članovi kanala znaju, to sam već nekoliko puta rekao, i to lijepe iznose, lijepe količine, kupovat ću još. Ako se slučajno i ovdje dogodi neki pad, ako i ovo krene još malo prema dolje, neće me obeshrabriti, da pače još ću si malo dokupiti. Zato jer vjerujem, kad pogledam sve te fundamente projekta, kad vidim koja su to partnerstva, pa samo ova sad zadnjih nekoliko, vidjeli ste i sami kolika su to partnerstva, kad vidim sve to, ne mogu ostati imun, jednostavno ne mogu ostati imun, ne žuri mi se, ulažem samo novac koji mi ne treba za život, novac koji mogu ga zaboraviti, neka stoji 5 mjeseci, 6 mjeseci, godinu dana, ako treba, koliko god treba. Mislim da će projekt ovaj odraditi svoje, ali to je samo moje mišljenje, nemojte se hvatati samo za moje mišljenje. Pogledajte mišljenje svakoga, poslušajte mišljenje svakoga, ali uvijek u konačnici vi za sebe napravite vaša vlastita istraživanja i sami donosite odluke. Ja osobno smatram da jedan ovakav projekt koji je sklopio ovakva partnerstva, koji tek treba dobiti taj visibility pred publikom, projekt za koji tek trebaju saznati ljudi uskoro, projekt za koji će mnogi prvi put u životu čuti u 4., 5., 6., 7. mjesecu, mislim da se svašta može događati. Vi koji ste malo duže u kriptu, vi znate da su mnogi projekti imali svoje eksplozije, pa zatiša pred buru, ali onda kad je ta bura došla, bila je to bura za pamćenje. Da li će ovaj projekt biti jedan od takvih, ne znamo, vidjet ćemo, ali maksimalno sam opušten što se toga tiče. Ako niste Jumbo član kanala, postanite, večeras od 8.30 imamo live stream i naravno poziv svima na mjenjačnici MEXC, imate 0% na sve, 0% sve fijeve, buy fee, sell fee, kupi, prodaj, što god, laganih 0%, velika akcija. Vidimo se večeras, pozdrav!